hang out on the corner all kinds of nice girls. Think of that, you know, but Tom, I always talk to the people who have with everything you do. Well, I want you to hold on to that kind of thing. Hold on to it for a long time. Guys, good evening, ladies and gentlemen. How's everybody doing tonight? I'd like to welcome to the stage. Molio bih sve voditelje sa svojim ekipama da dođu ispod tribine dole blizu postolja.
Italia molte equipe più di Onyx. Gdje vojčice koje predstavljaju svoje škole. Osnovna škola Ljudevita Modeca. Koprivničko-križevačka županija. Osnovna škola, četvrta osnovna škola Bjelovar, Bjelovarsko-bilogorska županija. Osnovna škola Novi Marof, Varaždinska županija. Osnovna škola Malešnica, grad Zagreb. Te osnovna škola Mursko Središće, Međimurska županija. Sada ćemo predstaviti naše dječake koji predstavljaju svoje škole. Osnovna škola Tituša Prezovačko, grad Zagreb. Četvrta osnovna škola Bjelovar, Bjelovarsko-bilogorska županija. Osnovna škola Novi Marof, Varaždinska županija. Osnovna škola Prelog, Međimurska županija. Te osnovna škola Braća Radić, Koprivničko-križevačka županija. Sve sudionike poluzavršnice državnog prvenstva školskih sportskih društava Republike Hrvatske, nekoliko prigodnih riječi pozdravit će i natjecanje proglasiti otvorenim gospodin Goran Sudovski, predsjednik Školskog sportskog saveza grada Zagreba. Poštovane učesnice i učesnici, poštovani voditelji i organizatori i ovo malo prema gledateljstvo, svima vama želim dobar dan i dobrodošli u naš bijeli grad Zagreb. Danas je prekrasan dan za velike rezultate, što vam ujedno želim da ih postignete. Dostojno predstavljate svoju školu, svoju županiju, a prije svega sebe osobno. Puno uspjeha u natjecanju, evo, krenimo na borilište. Thank you.
Sve natjecatelje i natjecateljice koji trče na 600 metara da dođu kod zapisničkog stola po svoje dresove s brojevima. Hvala. Thank you.
natjecanjem. Prva disciplina je 100 metara za djevojke. Utač broj 1. Utač broj 2. Osnovna škola Malešnica Ana Krišto. Staza broj 3. Osnovna škola Novi Marof Lucija Žuger. Staza broj 4. Četvrta osnovna škola Bjelovar Ilija Rakoci. Staza broj 5. Osnovna škola Mursko središće Milka Jambrišić. I staza broj 6. Osnovna škola Studenica Vode za Križici Ozana Zagore. Odnosi staza broj 4, Mija Rakoci, četvrta osnovna škola Bjelovar. I pobjedu odnosi u stazi broj 2, Sven Pitner, osnovna škola Tituša Brezovačko. Thank you.
Molim se gospodin Mario Želar da prebaci blokove na 200 metara. Hvala. Molio bih sljedeće djevojke da dođu gore na fotografiranje. Osnovna škola Pjelovar, Mija Rakoci, osnovna škola Mursko Središće, Nika Jambrišić, te osnovna škola Malešnica, Ana Krišto. Također, molio bih i dječake da se pridruže djevojčicama gore na fotografiranju, a to su sljedeći. Osnovna škola Tituša Prezovačko, Sven Pitner. Osnovna škola Praće Radić, Karlo Oršuš. Te osnovna škola Novi Marof, Janko Kiša. Dakle, kao što smo već spomenuli, sljedeće je natjecanje u disciplini na 200 metara. U stazi broj 2, osnovna škola Bjelovar, Iva Šinić. Staza broj 3, osnovna škola Novi Marof, Leda Koščak. Staza broj 4, osnovna škola Malešnica, Ela Hudika. U stazi broj 5, osnovna škola Ljudevita Potočkog, Duna
Dunja Kudemnjak, te staza broj 6, osnovna škola Mursko, Lea Marodi. Utrka na 200 metara za djevojke. Pobjedu odnosi u stazi broj 6, Lea Marodi. Sljedeće na rasporedu je također 200 metara za dečke. Staza broj 2, osnovna škola Tituša Prezovačko, David Grabovac. U stazi broj 3, osnovna škola Braće Radić, Lovro Priselac. U stazi broj 4, četvrta osnovna škola Bjelovar, Ante Krešić. Staza broj 5, osnovna škola Prelog, Jan Oto. Te staza broj 6, osnovna škola Novi Marof, David Horvat. Molio bih
prva tri natjecatelja i natjecateljice na 100 metara da dođu kod pobjedničkog postolja. Kod djevojčica to su sljedeće. Mija Rakoci, Nika Jambrišić te Ana Krišto. Isto bih molio i sljedeće dječake, to su Sven Bitner, Karlo Oršuš te Janko Kišak. Napeto je napeto. I pobjedu odnosi u stazi broj 4, Ante Krešić, 4. osnovna škola Bjelovar. Sljedeće na rasporedu je natjecanje u disciplini na 600 metara za djevojčice i dječake. Molio bih sljedeće djevojčice da dođu kod zapisničkog stola na slikanje. A to su Lea Marodi, Iva Šimić te Leda Košar. Hvala. I na 600 metara u stazi broj 2 Nika Hajnić, osnovna škola Malešnica. Staza broj 3 Teja Sabolić, osnovna škola Novi Marof. Staza 4 Nika Trkulja, 4. osnovna škola Bjelovar. Staza broj 5 Tena Marodi, osnovna škola Mursko Središće. Te staza broj 6 Ana Marija Gudić, osnovna škola Ljudevita Modrica Križevci. I krećemo sa dodjelama nagrada na 100 metara. Nagrade će uručiti naš i vaš predsjednik Školskog sportskog saveza Goran Pudovski. I na trećem mjestu, na 100 metara za djevojčice, osnovna škola Malešnica, Ana Krišto. Na drugom mjestu, osnovna škola Mursko Središće, Nika Jambrešić. I na prvom mjestu, 4. osnovna škola Bjelovar, Mija Rakoci.
čestitamo mladim djevojkama. Sljedeći dobitnici su naši dječaci na 100 metara. Treće mjesto, osnovna škola Novi Marof, Janko Kišak. Molimo mladog momka pod imenom Janko Kišak da dođe do pobjedničkog postolja po svoju nagradu. Dakle, na trećem mjestu u disciplini 100 metara, osnovna škola Novi Marof, Janko Kišak. Na drugom mjestu, osnovna škola Braće Radić, Karlo Oršuš. Najbrži momak na 100 metara, osnovna škola Tituša Brezovačko, Sven Bitnen. Čestitamo mladim momcima. Sljedeće je dakle disciplina na 600 metara, muškarci. Molio bih sljedeće natjecatelje i natjecateljice da dođu kod zapisničkog stola na fotografiranje. Kod djevojčica to su Lea Marodi, Iva Šimić te Lea Leda Koščak. A kod dječaka to su Ante Krešić, David Horvat te David Krabovac.
tiče natjecatelje, prvu trojicu na 200 metara da dođu gore na fotografiranje, a to su Ante Krešić, David Horvat te David Grabovac. Molio bih sljedeće djevojčice da dođu pored kontaktičkog stola na fotografiranje, a to su Tena Marodi, Nika Trpulja te Ana Marija Gudić. Svoje startne brojeve gore kod zapisničkog stola. Hvala. Stola na fotografiranje, a to su Ela Petrić, Ila Šantek te Lorena Vrabec.
Također uskoro završavamo i sa natjecanjima skok u dalj, skok u vis, te čuvanje medicinske s prsa. Također molio bih sve natjecatelje i natjecateljice da po završetku natjecanja vrate svoje startne brojeve gore kod zapisničkog stola. Molio bih djevojčicu koja se zove Melanie Puksar da dođe gore na fotografiranje. Hvala. Također molio bih prve tri djevojke u rezultatima bacanja medicinke da dođu gore na fotografiranje. Brigita Kluf.
dragi natjecatelji, učenici i natjecateljice. Također, ovo natjecanje prenosimo live preko Facebooka. Školski sportski savez grada Zagreba. Također još jednom naglašavamo da je ovo natjecanje prenosi se live preko Facebooka na stranici Školski sportski savez grada Zagreba. Također molio bih sljedeće dječake da dođu gore na fotografiranje. A to su Dominik Pavešić, Roko Mance te Luka Bragović. Također molio bih sljedeće natjecatelje i natjecateljice da dođu kod pobjedničkog postolja preuzeti svoje nagrade. A to su Lea Marodi, Iva Šimić, Lea Koščak, Ante Krešić, David Horvat, David Grabovac, zatim Tena Marodi, Mika Trkulja te Ana Marija Gudić. Dakle, sljedeća dodjela nagrada koju dodjeljuje predsjednik Školskog sportskog saveza Goran Fudovski u disciplini 200 metara djevojčice. Treće mjesto, osnovna škola Novi Marof, Leda Koščak. Na drugom mjestu, četvrta osnovna škola Bjelovar, Iva Šimić. Te najbrža na 200 metara, osnovna škola Mursko Središće, Lea Marodi. Čestitke djevojčicama. Sljedeće nagrade su također na 200 metara, dječaci. Na trećem mjestu.
Dakle, sljedeća disciplina je 200 metara dječaci. Na trećem mjestu, osnovna škola Tituša Brezovačkog, David Grabovac. Na drugom mjestu, osnovna škola Novi Marof, David Horvat. I najbrži na 200 metara ove godine, osnovna škola Bjelovar, Ante Krešić. Čestitke našim dragim dječacima. Molio bih sljedeće natjecatelje da dođu gore na slikanje. A to su Jan Pisaj, Karlo Adamek te Luka Lipić. I sljedeća dodjela nagrada je 600 metara djevojčice. Na trećem mjestu, osnovna škola Ljudevita Modeca Križevci, Ana Marija Gudić. Na drugom mjestu, četvrta osnovna škola Bjelovar, Mika Trkulja. I najbrža djevojčica na 600 metara, osnovna škola Mursko Središće, Tena Marodi. Mladog natjecatelja iz osnovne škole Bjelovar da dođe gore na slikanje, Karlo Adamec. Također, molio bih sljedeće natjecateljice da dođu gore na slikanje, a to su Laura Lacković, Rebeka Novinić te Anja Cvrtković.
Također molio bih sljedeće natjecatelje da dođu gore na fotografiranje. A to su Luka Vinčeroti, Marin Smoljanević te Lovro Zvonarek. Molim voditelje ekipa, djevojčice Novi Marof, Ljudevita Modesa, a dječaci Novi Marof i Prelog da odmah dođu prijaviti kompletnu štafetu. Dakle, djevojčice Novi Marof i Ljudevita Modesa, a muški Novi Marof i Prelog. Hvala. I sljedeće na rasporedu je dodjela nagrada u bacanju vorteksa za djevojčice. Na trećem mjestu, osnovna škola Mursko Središće, Melani Tuktar. Na drugom mjestu, osnovna škola Novi Marof, Iva Šantek. Na prvom mjestu, osnovna škola Ljudevita Modesa Križevci, Maja Filković. Molio bih sljedeće natjecateljice da dođu kod pobjedničkog postolja, a to su Teja Katalinić, Brigita Guhak te Ivana Masnić. Dakle, sljedeće je dodjela nagrada u bacanju medicinke za djevojčice. Na trećem mjestu, osnovna škola Ljudevita Modesa Križevci, Ivana Masnes. Na drugom mjestu, osnovna škola Malešnica, Brigita Gluhak. Te na prvom mjestu, osnovna škola Novi Marof, Teja Katalinić.
Čestitamo djevojkama. Molio bih sljedeće dječake da dođu do pobjedničkog postolja. A to su Dominik Pavešić, Roko Mance te Luka Vragović. Molio bih natjecatelje i natjecateljice u štafeti 4x100 metara da dođu na svoje startne pozicije. Također molio bih sljedeće dječake da dođu do pobjedničkog postolja, a to su Jan Picaj, Karlo Adamec te Luka Lipić. Također molio bih sljedeće natjecatelje da dođu gore na slikanje, a to su Petar Matoš, David Petika, Marin Jozak. Sa dodjelom u disciplini na 600 metara dječaci. Na trećem mjestu osnovna škola Prelog, Luka Lipić. Na drugom mjestu osnovna škola Bjelovar, Karlo Adamec. Na prvom mjestu osnovna škola Braće Radić, Jan Pitaj. Sljedeća dodjela je popudar za djevojčice, pa bih molio sljedeće da dođu do pobjedničkog postolja. Anja Tvrković, Rebeka Novinić, Laura Vatković.
Još jednom molio bih sljedeće natjecateljice da dođu do pobjedničkog postolja. Laura Lacković, Rebeka Novinić te Anja Tvrtković. Ajmo, djevojke, trk po svoje nagrade. Također molio bih sljedeće djevojčice da dođu gore na slikanje. Ana Jambrešić, Iva Vranić te Mateja Ipša. Možemo provjera sa pete, prva izmjena, druga, treća, možemo startati. I krećemo sa štafetom 4x100 metara za žene. U stazi broj 2, osnovna škola Malešnica, Tvrtković, Budika, Tvrtković i Gluhar. Staza broj 3, osnovna škola Novi Marof, Žuget, Koščak, Ipša, Rapuzin. Staza broj 4, osnovna škola Bjelovar, Rakotnji, Šimić, Horvat i Petrić. Staza broj 5, osnovna škola Mursko Središće, Jambrešić, Maroti, Novinić i Jambrešić. Te staza broj 6, osnovna škola Ljubevita Modeca Križevci, koje predstavljaju Masnet, Pilković, Zagorec i Vukojić. U trku će startati međunarodni sudac from Mississippi, Rich Morrison from USA. Molio bih sljedeće dječake da dođu. Thank you.
Molio bih sljedeće dječake da dođu gore na slikanje. Noa Šavorić, Matej Novak te Borna Porzić. I posljedna disciplina dana, 4x100 metara dječaci. U stazi broj 2, osnovna škola Tituša Prezovačkog predstavljaju Bitner, Grabovac, Smoljanović, Borzić. Staza broj 3, osnovna škola Braće Radić, Oršuš, Pricelac, Sinjeri, Petika. Staza broj 4, osnovna škola Bjelovar, Pantrijan, Krešić, Šavorić, Pavešić. Staza broj 5, osnovna škola Prelog, Horvat, Oto, Zvonarek, Novak. Te staza broj 6, osnovna škola Novi Marof, a njih predstavljaju Kišar, Horvat, Vinčeroci, te Gotal Matić. Utrku će startati međunarodni sudac from Mississippi, Rich Morrison. Molio bih sljedeće djevojčice da dođu gore na slikanje. Ana Jambrešić, Iva Vranić te Mateja Ipša. Može provjera prva, druga, ne, treća, rukom. A ne, da, mu sve u redu. Vidimo prva, druga, treća. Možemo početi. Osnovna škola Tituša Prezovačkog.
Molio bih sljedeće djevojčice da dođu gore na slikanje. Osnovna škola Mursko Središće, Jambrešić Marodi, Novinić i Jambrešić. Osnovna škola Malešnica, Smrtković, Budika, Smrtković i Gluhac. Četvrta osnovna škola Bjelovar, Rakoci, Šinić, Horvat, C. Petrić. Objavljeni su rezultati za djevojčice, neslužbeni rezultati gore kod zapisničkog stola. Dobro.
Doviđenja. I krećemo sa dodjelom nagrada. Molio bih sljedeće djevojčice da dođu kod pobjedničkog postolja. Anja Tvrtković, Rebeka Novinić te Laura Lacković. Nagrade će dodijeliti predsjednik Školskog sportskog saveza grada Zagreba, Goran Kudovski. I krećemo redom. Na trećem mjestu osnovna škola Novi Marof, Laura Lacković. Na drugom mjestu osnovna škola Mursko Središće, Rebeka Novinić. I na prvom mjestu osnovna škola Malešnica, Anja Tvrtković. Molio bih sljedeće dječake da dođu do pobjedničkog postolja. Petar Matoš, David Petika, Zemalj i Ozak. Dakle, na trećem mjestu osnovna škola Tituša Brezovačkog, Marin Jozak. Na drugom mjestu osnovna škola Braće Radić, David Petika. Te na prvom mjestu četvrta osnovna škola Bjelovar, Petar Matoš. Molio bih sljedeće dječake da dođu gore na slikanje. Osnovna škola Tituša Brezovačkog, Pitner, Grabovac, Smoljanović, Borzić. Osnovna škola Novi Marof, Kišak, Horvat, Vinčeroti, Gotal Matić. Te osnovna škola Bjelovar, Pazdrijan, Krešić, Šavorić i Pavešić. Također, molio bih sljedeće djevojčice da dođu do pobjedničkog postolja po svoje nagrade, a to su Ana Jamrešić, Iva Vranić te Mateja. Krenimo redom. Osnovna škola Malešnica, Iva Vranić. Te na prvom mjestu osnovna škola Mursko Središće, Ana Jambrešić. Thank you.
Molio bih sljedeće djevojčice da dođu prema pobjedničkom postolju. A to su Osnovna škola Mursko Središće, Jambrešić, Marodi, Novinić i Jambrešić. Osnovna škola Malešnica, Vrković, Kudika, Vrković te Kuka. Te Osnovna škola Bjelovar, Trakoci, Šimić, Horvat te Petrić. Dakle, sljedeće na rasporedu je dodjela nagrada u bacanju medicinke za dječake. Na trećem mjestu, Osnovna škola Novi Marof, Luka Vragović. Na drugom mjestu, Osnovna škola Tituša Brezovačko, Roko Mance. Na prvo mjesto, četvrta osnovna škola Dominik Pavešić. Sljedeći na rasporedu je dodjela nagrada u štafeti 4x100 metara djevojčice. Na trećem mjestu, četvrta osnovna škola Bjelovar, Rakoci, Šimić, Horvat i Petrić. Osnovna škola Malešnica, Vrković, Hudika, Vrković, Tekuma. Na prvom mjestu, Osnovna škola Mursko Središće, Jambrešić, Marodi, Novinić i Jambrešić. Thank you.
Sljedeće na rasporedu je proglašenje štafete 4x100 metara za dječake. Dečki štafeta! Molio bih dječake da dođu do pobjedničkog postolja. Osnovna škola Tituša Brezovačkog, osnovna škola Novi Marof te četvrta osnovna škola Bjelovar. Dakle, na trećem mjestu, četvrta osnovna škola Bjelovar, Pastrijan, Krešić, Šavorić i Pavešić. Novi Marof, Tiša, Horvat, Vinčeroti i Gotal Matinić. Pobjednici štafete 4x100 metara za dječake odnose osnovna škola Tituša Brezovačko, Bitner, Grabovac, Smoljanović i Borzić. Čestitamo dječacima. Sljedeće na rasporedu nam je dodjela nagrada Skoku dalj dječaci. Na trećem mjestu osnovna škola Prelog, Lovro Zvonarek. Na drugom mjestu osnovna škola Tituša Brezovačkog, Marin Smoljanović. Te na prvom mjestu osnovna škola Novi Marof, Luka Vinčeroti. Bok, bok.
Molio bih dječake Skoka u list da dođu gore na fotografiranje, a to su Noa Šavorić, Matej Novak te Borna Borzić. Sljedeće na rasporedu nam je proglašenje Skoka u vis za dječake. Nagrade će dodijeliti predsjednik Školskog sportskog saveza grada Zagreba Goran Pudovski. I krenimo redom. Treće mjesto, osnovna škola Tituša Prezovačkog, Borna Borzić. Na drugom mjestu, osnovna škola Prelog, Matej Novak. Tedičak koji je najviše skočio, osnovna škola Bjelovar, Noa Šavorić.